Za Jovu Šarovića Dara iz Jasenovca nije film, već njegova prošlost. Kaže, gleda i ne prisjeća se jer sa tim živi 84 godine. Imao je sreću da preživi, mnoga kozaračka djeca nisu. U Jasenovac je iz dječjeg doma kao siroče odveden sa 4 godine. Izašao je kao dječak od 8 godina. Jes potpuno istina. Sve istina. Možda je malo ublažena, ali istina. Gledao je kako djeca umiru od gladi, iscrpljenosti, mučenja. Hrane su dobijali, kaže, koliko stane u dječju šaku. Jeli su lišće, korijenje, a kad je bilo i ostatke koji su bacani svinjama. Pa zamisli svaki dan da umre 30. Za 10 dana to je 300. Za mjesec dana to je 900. 900 djece, da prstom ustaša ništa ne radi. Samo da mu da jesti i piti, za mjesec dana 900 djece umrlo. Ali zato dolazi transport drugih 900 djece, pa da domjesti ove. I tako je išlo redom. Film je po prvi put vidjela i Biljana Čekić. Iznenađena je pažnjom koju ima u medijima, ali i težinom filma, jer nije prisustvovala snimanju svih scena. Na mene je ostavio dosta emotivan utisak. Na nekoliko puta sam i zaplakala. Najteža scena mi je bila na kraju filma kada dajem svog mlađeg brata Dijani Budisavljević, kada ga ona odvodi. Dara iz Jasenovca prva je tema o kojoj se danas razgovaralo na ulicama gradova širom Srpske. Mnogo je teško gledati, ja sam plakala posle filma. Mislim da se treba o tome pričati. Moja generacija ne pamti, a ne ovi sadašnja za generaciju. Milorad Dodik kaže da je film izazvao snažne emocije i da je važno da je tema Jasenovca obrađena kroz film. Podsjeća da je Jasenovac jedino mjesto na svijetu sa logorom za djecu.